Zadovoljno prošetao sam Sarajevom, koga doduše ne poznam mnogo, ali ipak zanimalo me kako posle svih strahota koje je Sarajevo preživjelo, to izgleda danas konkretno. Bio mi je veoma drag susret sa Sarajlijama na ulicama. Kao što ste vidjeli, bilo je dosta svijeta, kao da su se iznenadili što ljudi šeću ulicama. Ko ima kontekst?